kamena, zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika Medulina. Vrčevan ti pogled krasi Cintinere do Kaštela. To je slika Pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Medulina, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u večerašnje izdanje Medulinske kronike u kojoj donosimo. Općina raspisala natječaj za izgradnju sportske dvorane u Banjolama koja će se graditi po modelu javno-privatnog partnerstva. Održana koordinacija za pripremu natječajne dokumentacije za nabavku 3D tehnologije u okviru projekta Arheološkog parka Vižula. Ovog vikenda na nogometnim terenima Arena Hospitality Grupe Sportskog centra u Medulinu igrat će se završnica petog međunarodnog nogometnog turnira Arena Cup 2019. Više o najavljenim temama u minutama koje slijede. U općinskoj vijećnici u Medulinu jučer je održana koordinacija partnera koji sudjeluju u projektu Arheološkog parka Vižula koji je ušao u drugu fazu realizacije. Tema sastanka bila je 3D vizualizacija, odnosno tehnologija koja će se koristiti za razgledavanje parka, a temelji se na objedinjavanju kopnenih i podvodnih arheoloških nalaza, te priprema natječajne dokumentacije za njenu nabavku. Tako da mogu na jednom mjestu vidjeti današnje nalazište kako i ono kako je nekad to nalazište, kako je nekad to nalazište izgledalo, odnosno kako je Vižula izgledala u doba antike. Kroz tu 3D vizualizaciju, znači, planira se nabava VR naočala, naočala virtualne stvarnosti i izrada aplikacije za virtualnu stvarnost kojom bi se prikazalo jedno 15 slika i jedno 5 filmića u ukupnom trajanju 10 minuta. I njima ćemo pokušati, znači, obuhvatiti sva nekakva značajnija, sve neke značajnije sadržaje koji se nalaze na samoj lokaciji i koji mogu opisati, znači, Vižulu kakva je nekad bila. I cilj nam je nekako napraviti taj spoj antike i suvremenog doba, evo, kroz i tu 3D vizualizaciju. Tako se krajem ovog ili početkom idućeg tjedna planira objava javnog natječaja za nabavku tehnologije i naočala za 3D vizualizaciju, no one neće biti odmah dostupne za posjetitelje kod otvaranja arheološkog parka. Ovaj dio projektnih aktivnosti koji se odnose na uređenje i opremanje arheološkog parka Vižula će biti završen prije planiranog roka i planiramo negdje da bude otvoren sam park početkom 6. mjeseca. Međutim, ovaj dio vizualizacije, nama projekt traje do 1.9. ove godine, tako da će sama vizualizacija će doći nešto kasnije. Znači, evo, te naučale neće vjerojatno biti u 6. mjesecu gotove, negdje će biti krajem 7. mjeseca, ali kažem, do kraja projekta će biti one, evo, stavljene u funkciju. A sve ostalo će biti spremno? Pa sve ostalo će biti, da, sve ostalo će biti spremno. Za naučale se planiralo da bude tako kasnije, da tako to nazovem. U biti nismo planirali da će i sama ova provedba trajati kraće nego što se evo desilo, uređenja i opremanja i konzervatorskih radova. Mislili smo da će tek u 6. tek to završiti pa onda dobimo uporabnu. Međutim, evo, ali te naočale su svakako i bile planirane sada da se dese u ovo vrijeme iz razloga što su kopneni i podvodni arheolozi, odnosno naši partneri Hrvatski restauratorski zavod i Institut društvenih znanosti Opilar, do kraja ljeta radili na prikupljanju svih potrebnih podataka za tu 3D vizualizaciju i oni sad rade na objedinjavanju tih podataka i spajanju kopna i mora, kako oni to vole reći, i onda, evo, očekujemo isto tako njihov feedback sa strane da nam daju te potrebne slike i vizure koje bi onda mogli objaviti u natječajnoj dokumentaciji, da jednostavno onaj koji bude radio samu vizualizaciju zna šta treba raditi. Kako doznajemo od voditeljice projekta, korištenje naočala za 3D vizualizaciju će se naplaćivati, no cijena još nije određena. Jednostavno morali smo uvesti nekakav sustav naplate u Arheološki park Vižula s obzirom da smo odlučili da se neće naplaćivati ulaz u sam arheološki park, a zbog same feasibility studije i same vrijednosti projekta i dobivanja sredstava, znači, morali smo imati nekakav izvor dodatnih prihoda
od samog parka, ne. A nekako za iza same mješta, bilo nam je nekako logično da ne naplaćujemo našim mještanima i posjetiteljima ulazak u arheološki park. Evo, željeli smo da bude dostupan svima. A što će se od urbane opreme imati budući arheološki park, voditeljica projekta navodi? Uz šetnicu će se postaviti određeni objekti koji će doprinijeti da cjelokupni arheološki park bude jedan sadržaj koji je zanimljiv svim generacijama i različitim skupinama društva. Tako će se postaviti objekti arheološke škole, dva objekta, zatim dva objekta jednostavnih usluga. Uz objekte jednostavnih usluga postavit će se dva dječja igrališta. U sredini, tako nazovem, arheološkog parka će se postaviti jedan adrenalinski park. Na samom ulazu bi se postavio jedan infopunkt i rampa kojima će se regulirati onda ulazak u sam park. Isto tako u starom kamenolomu će se postaviti pozornica na kojoj će se onda moći izvoditi montažna pozornica na kojoj će se moći provoditi manje neke izvedbe, manje komorne izvedbe. Zatim, što još? To bi bilo to što se tiče općine Medulin. Ovih dana kreću i edukacije za turističke agencije, djelatnike općine Medulin i tamošnje turističke zajednice. Ovim putem bi pozvala sve djelatnike turističkih agencija na području općine Medulin, ali na području grada Pule i okolice, da se evo prijave na naš poziv koji smo objavili na našoj web stranici. Edukacije bi se održale od 15.2. do 15.3. u terminu od 8 do 12 sati petkom, svaki petak znači, jednom tjedno. Edukacije se uglavnom odnose na to da se nekako turističkim agencijama pokuša približiti arheološki park Vižula sa ciljem da ga onda oni uključe u nekakve svoje programe obilaska ovog područja, evo da uključe, da se i Vižula uključi u te obilaske. Kakav odaziv očekujete na edukacije? Pa očekujemo veliki odaziv, nadamo se da ćemo imati edukaciju od jedno 30 sudionika, evo, koji će onda naravno doprinijeti kao naša ciljana skupina isto tako da Vižula bude, da se ostvare u biti oni ciljevi projekta, to su povećanje posjećenosti Vižule, produženje turističke sezone, razvoj lokalne zajednice. Htjela bih još naglasiti da su edukacije za sve sudionike potpuno besplatne. One će se odvijati u 3MC multimedijalnom centru u Medulinu. Prijave su otvorene do 30. siječnja, a šalju se uz osobne podatke, ime, prezime, naziv turističke agencije na e-mail koji je ispisan na našem ekranu. Iz pojedine institucije, odnosno agencije, mogu sudjelovati do 3 djelatnika. Nakon što je država, odnosno Ministarstvo državne imovine, tabularnom ispravom krajem studenog prošle godine dodijelilo općini Medulin vrijedno zemljište koje se nalazi unutar sportskog centra Banjole, općina je raspisala javni natječaj za osnivanje prava građenja na navedenom zemljištu. Površina je gotovo 10.000 metara kvadratnih, dakle jedna čestica unutar sportskog centra Banjole na kojoj je moguće graditi dvoranu. Mi smo dali nekakve okvirne dimenzije i sadržaje koje bi ta dvorana trebala sadržavati. Dakle, cilj nam je da privatni investitor izgradi sportski sadržaj koji će biti u funkciji sportskog turizma, ali i sportske zajednice, što je preduvjet u biti natječaj. Na taj način bi osigurali sportsku infrastrukturu i za turizam i za lokalno stanovništvo, sportaše, djecu itd. Svaka ponuda će se naravno razmotriti koja će biti najpovoljnija i biti bolja za lokalnu zajednicu. Natječajem su predviđene dvije dvorane. Ona centralna ukupne površine 1900 kvadrata koja bi imala rukometno igralište prilagođeno i za košarku, odbojku te za treninge sportaša i rekreativaca. Uz nju predviđena je i manja dvorana za stolni tenis veličine 700 metara četvornih. Također dvorana bi imala i prateće sadržaje kao što su svlačionice, wellness i spa centar s manjim bazenom, prostore za potrebe korisnika, ugostiteljski objekt te ostale popratne i tehničke sadržaje. Pravo građenja zasniva se na rok od 99 godina od dana sklapanja ugovora s odabranim investitorom. Od čega građevina prelazi u vlasništvo
općine Medulin, a uz to ugovorni odnos će se vezivati i na obavezu 30 sati tjedno korištenja barem 50% kapaciteta dvorane za sportsku zajednicu općine Medulin, tako da se u biti gradi i javni sadržaj, u nekom smislu je to i projekt javno-privatnog partnerstva. Definitivno će privatni i javni sektor biti u partnerstvu kako bi zajednički koristili dvoranu. Potencijalni investitori koji se budu javili na natječaj dužni su uplatiti jamčevinu u iznosu od 1 000 000 kuna. Uporabna dozvola će zahtijevati rušenje samih slačionica NK Banjola i zbog toga upravo i jamčevina od 1 000 000 kuna koja će se kasnije iskoristiti za izgradnju drugog objekta, odnosno slačionica NK Banjola i slačionice NK Banjola se neće moći rušiti dok se ne izgrade nove slačionice sukladno lokacijskoj dozvoli koja je na snazi. Dakle, nove slačionice bi se trebale nalaziti odmah uz glavni teren, dakle između postojećih malih tribina. Tako da će biti još uvjetniji sadržaj za sam klub NK Banjole, a dvorana će onda imati parking i ostale sadržaje koje su potrebni za funkcioniranje same dvorane. Kakav interes investitora očekujete? Pa imamo interes, evo zaista se nadam da će natječaj biti uspješan, imali smo čak jedno pismo namjere, imali smo razgovore sa raznim investitorima, tako da evo, očekujem javljanje u svakom slučaju na natječaj. Nadam se zaista da ćemo na taj način realizirati projekt koji može biti i primjer drugim jedinicama lokalne samouprave kako biti bez vlastitih sredstava graditi sportsku infrastrukturu. Rok za podnošenje pisanih ponuda je 30 dana, odnosno do 15. veljače. Ponude s pripadajućim prilozima dostavljaju se preporučenom pošiljkom ili neposrednom predajom na adresu Općina Medulin, Medulin Centar 223, Povjerenstvo za provođenje postupka javnog natječaja u zatvorenoj omotnici s naznakom ne otvara i ponuda na javni natječaj za osnivanje prava građenja. Ponude i pripadajući prilozi moraju biti na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu. Na nogometnim terenima Arena Hospitality Grupe Sportskog centra u Medulinu ovog su tjedna kompletirani rezultati drugog i trećeg kola petog izdanja međunarodnog nogometnog turnira Arena Cup 2019. čiji je organizator turistička zajednica općine Medulin. Naša TV ekipa ovoga je tjedna popratila susret momčadi iz grupe Finera između zagrebačke Lokomotive i crnogorskog prvoligaša OFK Titograd Podgorica kojeg vodi naš Igor Pamić. Lokomotiva je tijekom cijelog susreta bila dominantnija i kvalitetnija momčad na terenu, što se odrazilo i na krajnji rezultat utakmice 3-1 u korist Zagrepčana. Evo kako su na kraju susret prokomentirali treneri obiju momčadi. Pa dobro, mislim, stavili smo kombiniranu momčad. Utakmica koja je počela ekipa koja je manje igrala protiv Čeha, tako da je ono 65-70 minuta i mislim u ovoj fazi priprema najbitnije da se niko ne ozlijedi, da se igrači dobro rastrče i veseli me eto da smo pobijedili utakmicu naravno i ništa, spremamo se naravno za sam finiš priprema i početak u sezone. Ste zadovoljni formom momčadi? Pa dobro, ide to na bolje, vidi se progres i kažem, sve ću napraviti da budemo za prvo kolo spremni. Ne mogu biti zadovoljan, međutim znam koji su naši maksimumi i ovdje sigurno smo mi momčad koja u odnosu na tvoj drugu momčad je kvalitativno smislu sigurno slabije, to se vidjelo i danas. Gdje nama prva momčad, prvo problem igrala faktički prva momčad, a jedna druga, treća ekipa Lokomotive i faktički mi se ne možemo nametnuti, da pače moramo se veći dio poluvremena brani. Drugo problem je, vidjelo se pogotovo kad su oni ubacili ove druge igrače iz prve momčadi, da smo mi daleko od jednog i od tog nivoa. I međutim, ono što je najbitnije za ovog momentu za mene, to je da se niko nije ozlijedio, ok, neki su se žali malo, ali da nema ozbiljnih ozljeda i da smo odigrali utakmicu da ona poslužila svrsi. Inače, Pamić je na ovom turniru vodio 4 različite momčadi, a s jednom ga i osvojio. Pre godine sa Istrom smo bili prvaci i sada nakon toga je bio i Kopar i Dragovoljac i Titograd. Ja volim doći ovamo, na kraju kraja to je naša Istra, odlični su uvjeti, danas sam nažalost malo vjetra, ali treni su sve dobro, baš je sve perfektno i tako da
kad god bude mogo da očuvamo, da budem iskren. Turnir se održava tijekom pripremnog ciklusa momčadi za nastavak proljetnog dijela sezone u većini europskih liga, te pored utakmica momčadi u Medulinu odrađuju i treninge. Kad se krenulo sa 6 momčadi, ono jedva se iskupilo, niko nije ni vjerovao ili nije možda imao, osim ljudi tu iz Arena Turista i nas koji smo nogometni zaljubljenici, da će to dignuti se na ovaj nivo. Tadašnji uvjeti i tereni nisu bili ni približno kao sada. Znači svaka godina se podiže, svaka godina treba biti kvalitetnija i ne sumnjam sa ovakvim pristupom i od tvrtke i od općine Medulin da će to biti ispunjeno. Što se tiče kvalitete samog turnira, on će uvijek varirati, iz kojeg razloga. Prošle godine, evo samo za primjer ću vam reći, austrijsko prvenstvo počinjalo 1.2. i tu smo nekakve momčadi trebali dobiti, ali mi je tada bilo prekasno, a ove godine austrijsko prvenstvo počinje 23.2. a naše 1.2. I tu će uvijek biti kompromis kvalitete. Druge godine se potrefilo da smo imali St. Pulten i Altach, da smo imali Mađare, Haladaš i sve, ali u principu i ove godine turnire na dobrom nivou, a ono što je bit turnira i uvijek će biti, koliko ja imam informacije i razmišljenja Arena Turista ili Arena Hospitalitija, a to je da je ovaj turnir isključivo prilagođen hrvatskim klubovima i uvijek će na turniru biti 4 hrvatska kluba. Evo i za kraj, što vam kažu tijekom vašeg dosadašnjeg rada na ovom, kako se zove, turniru, ljudi koji su izvana došli ovdje, kako su bili prihvaćeni, kako im se čini teren Medulina? Gledajte, što se tiče i Medulina, a i sami terena i uvjeta hotela, svi su, znači, kogod je došao, pogotovo oni koji dolaze prvi put, su oduševljeni. Znači, ne samo ljudi iz klubova, nego znate da imamo tu dosta i selektivnih aktivnosti Hrvatskog nogometnog saveza, kogod je bio reprezentacije, svi su ostavili, rekli da su zatekli i da su uvjeti odlični i da bilo kada u trenutku kad će oni imati mogućnosti ili budu pozvani od strane Hrvatskog nogometnog saveza ili za svoje nekakve potrebe da će dolaziti u Medulin. U turističkoj zajednici općine Medulin ističu da je Medulin jedna od prvih destinacija u zemlji koja otvara ovogodišnju turističku sezonu s ovolikim brojem gostiju koliko i sudjeluje na turniru. Mi radimo na tome već 40 godina, čak i više, jer uspjeli smo postići da imamo 8 kvalitetnih nogometnih terena na destinaciji koji naravno privlače sportaše tog profila. Dakle, s ovim turnirom definitivno počinje turistička sezona, otvara se hotel Belvedere koji ima 1000 kreveta i to su značajne brojke jer ćemo tamo negdje do Uskrsa realizirati oko 30.000 noćenja, a to je za našu destinaciju tako prilično velika brojka. Nakon toga za Uskrs slijede drugi sportovi, slijede biciklizam i atletika i to su sve dokazi da je sport jedna niša gdje se mogu bazirati očekivanja na produženju turističke sezone. Pokazuju to i brojke za 2018. prema kojima je u hotelu Park Plaza Belvedere ostvareno 37.000 sportskih noćenja, a na nivou cijele grupe 40.000. To nije samo više zimski turizam, nego on se dešava tokom, ajmo reći, 10 mjeseci, možda samo u onoj samoj špici sezoni postaje nekakva pauza kad nam dolaze taj klasični obiteljski turizam. Imamo jako dobre odnose sa Hrvatskim nogometnim savezom koji šalju u Medulin svoje selekcije. Ovdje se održavaju službeni turniri za kvalifikacije za europsko prvenstvo. Ovdje su gostovali skoro svi klubovi HNL-a. Nekako idemo prema onom cilju da Medulin postane mjesto za profesionalne sportaše. Još uvijek imamo periode i sa amaterskim sportom i ostaće to, ali sve više širimo to razdoblje kada nam dolaze profesionalni sportaši. Značajna su ulaganja i u sportsku infrastrukturu, kao što su nogometni tereni u sportskom centru Medulin, čiji je vlasnik Arena Hospitality Grupa. Mi smo prije 2 godine uložili 1 milijun eura u 2 terena sa umjetnom travu, što je podiglo kvalitetu naših travnjaka, sa prirodnih travnjaka. To su prepoznali klubovi iz regije. Znači, oba dva turnira su bazirana na nekako našim klubovima. Vrlo je teško sastaviti dva ovakva turnira, jer s početci samog proljetnog dijela lige se vrlo razlikuju u regionu, pa zato imaju prvoligaških i drugoligaških klubova. Ali sveukupno mi smo vrlo zadovoljni kako se protječe.
Mi smo sad jako zadovoljni s ovih 8 terena koji se nalaze u neposrednoj blizini smještajnih kapaciteta, a uz njih hotel Park Plaza Belvedere ima i sve potrebne sadržaje kao što su teretana, sauna, masaže i sve ono što sportaši zahtijevaju naravno u tijeku svojih priprema. Mi sad u međuvremenu razvijamo i biciklističke staze, imamo tako primjerene mountain bike staze oko 120 km ukupno i sad očekujemo u daljem potezu da ćemo zajedno sa općinom početi razvijati taj cestovni biciklizam. Svi sudionici turnira smješteni su u sportskom hotelu Park Plaza Belvedere u Medulinu, koji ima 427 suvremeno opremljenih soba sa nizom dodatnih sadržaja. Sutra je slobodan dan na turniru, a u subotu se igraju utakmice za plasman od 5. do 8. mjesta s početkom u 11 sati, dok će se u nedjelju, također s početkom u 11 sati, igrati susret za 3. i 4. mjesto, a u 14.30 finale za 1. mjesto i pobjednika turnira. Spomenimo i to da će se nakon Arena Kupa na istom mjestu od 3. do 10. veljače održati još jedan međunarodni nogometni turnir, drugi po redu Medulin Cup 2019, na kojem će ove godine sudjelovati 6 momčadi iz Bosne i Hercegovine, Češke i Hrvatske. I pred sam kraj najava jednog događaja. U okviru novog projekta Kulturni krug po općini Medulin, a povodom Svjetskog dana smijeha, sutra će se u 3MC multimedijalnom centru u Medulinu održati nastup nadaleko poznatog pulskog stand-up komičara Todora, koji će kroz svoj poznati i osebujan način, rabeći istarski dijalekt, ulični žargon te uz osvrt na aktualne i teme iz prošlosti, i ovoga puta je zasigurno dobro nasmijati publiku. Početak nastupa je u 20 sati, a ulaz je slobodan. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u našoj večerašnjoj emisiji. Ostanite dalje uz program TV Nova, mi se o novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Hvala na pozornosti i doviđenja. Selo moje i po svitu od tebi, do Boga.